Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Na početku smo još jednog izdanja Čakule na Jadranu i danas nas očekuju zanimljivi gosti, zanimljive teme. Evo ukratko sadržaja emisije. Na početku su nam gosti članovi kulturno-umjetničkog društva Putalj iz Kaštel Sućurca povodom koncerta 6. kolovoza Misećina Prosula se kalon, a čućemo uživo i žensku vokalnu skupinu ovog kuda. Nadalje, 13. festival Soparnika održat će se iduće subote, 29. srpnja u Dugom Ratu, o čemu će informirati organizatori ovog jedinstvenog festivala. A svoj koncert u četvrtak 27. srpnja u Solinskoj tvrđavi Tuskulum najavit će i solinski, a sve poznatiji i hrvatski pijanist Marin Limić. Pripremili smo i dva reportažna zapisa o obilježavanju dana općina Marina i Dicma, čiji je nebeski zaštitnik Sveti Jakov. I ovog tjedna aktiviramo našu rubriku Tema tjedna, koja je opet u znaku velikog požara, odnosno velikog prosvjeda ispred Splitske Banovine, sinoć održano, koji je burno odjeknuo u javnosti. Kao i obično, započinjemo s vremenskom prognozom do kraja tjedna. Sutra u srijedu 26. srpnja bit će djelomice ili pretežno sunčano, a uz više oblaka ponegdje će biti pljuska uz mogućnost grmljavine, osobito od sredine dana u unutrašnjosti i Dalmaciji. Najviša dnevna temperatura do 27 na Jadranu i malo viša. U četvrtak prolazno umjerena, na udare do jaka bura, u sunce i oblake slično i u petak, a za vikend u subotu uglavnom sunčano i toplije, a u nedjelju će ponegdje opet biti kiše. Ziče u Perivoju, sve mi je prozvalo, ali je teško meni, drago mi nestalo. Ali je teško meni, drago mi nestalo. Drage dame, poštovani gledatelji, evo bilo je to uživo iz našeg studija ženska vokalna skupina kulturno-umjetničkog društva Putalj iz Kaštel Sućurca. Još jednom dobro nam došli. S nama su i evo još dio članstva iz ovog relativno mladog kuda, Mili Jerčić, predsjednik i voditelj plesa prvog ansambla. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Nikola Kapetanović, voditelj plesa i pjevanja prvog ansambla i garderobijer. Lijep pozdrav i vama. I Srećko Rakela, dopredsjednik i voditelj mandolinskog i tamburaškog sastava. Dakle, povod smo kazali na početku, to je koncert početkom kolovoza, točnije 6. kolovoza, Misećina Prosula se kalom. Biće to prava jedna glazbena poslastica. Ajmo za početak gledatelje upoznati sa kudom, sa sekcijama, kako djelujete. Znači, kulturno-umjetničko društvo Putalj se osnovalo, ima sada, uskoro će biti 2 godine ćemo proslaviti. Iz jednostavnog
cilja da očuvamo našu tradiciju. Prije svega, tu je već prije u Sućurcu postao kut, prije dosta godina i između ostalo smo htjeli tu obnoviti tu tradiciju i posvetiti se folkloru. Već moj staž u folkloru je već preko 20 godina, tako da to je jednostavno bio neka putanja koja smo jednostavno htjeli nastaviti. Imamo 7 sekcija. Znači, ženska vokalna skupina Kaštelanke, Kuda Putalj, službeno. Prvi plesni pjevni ansambl, dječju folklornu skupinu, veteransku sekciju što se tiče plesa i pjevanja. Što se tiče sviranja, imamo mandolinski orkestar, tamburaški sastav, znači 2 u 1, i školu gitare, školu mandoline. Veteransku sekciju nam vodi gospodin Dražan Domjanović, školu gitare gospodin Sandro Radan, školu mandoline gospođica Ivana Bojčić i gospodin Anton Tadin, ja i mladi gospodin Nikola, prvi ansambl, ja više ples, on i ples i pjevanje, i ona je garderobijer, i žensku vokalnu skupinu gospodin Antun Božić. Evo, mi naravno pozdravljamo i sve ostale članove Kulturno-umjetničkog društva Putalj. U opisu rada djelatnosti Kuda piše da niste koncentrirani samo na područje Kaštela i kulturne baštine Kaštela Dalmacije, nego cijele Hrvatske. Tako, koliko evo, može Nikola. Evo, koliko se uspijeva u tome, evo, do sada? Koliko se uspijeva? Pa uspijeva se. Uh-huh. Uspijeva se samo uz ranije dogovorenu mogućnost kako je šta izvedivo i kakve stvari možemo biti izvoditi, jer ne ovisi sve samo o pjesmi, plesu i tome šta mi znamo, šta mi njima možemo prenijeti. Mi to možemo napraviti, međutim te ljude treba i odjeniti u te nošnje, treba to sašiti, treba to napraviti. Između ostaloga je za orkestar najbolje zna i Srećko nama kad imamo Slavoniju, kad nastupamo, ne znam, sa Međimurjem, Zagorjem, tako to, nama više mandoline koja je specifična za Dalmaciju ne igra ulogu koliko nam trebaju tambure, onda trebamo nabaviti instrumente, tako da nam sve skupa je to onako jedna šema koju moramo odigrat na način da vidimo šta možemo, kad možemo, kako možemo i koliko možemo, ali uspijevamo. Pored ostalih obaveza i garderobijer ste, a inače ta funkcija je posebna priča u svakom kudu. Zahtjevna. Uloga, posebno u ovom slučaju, evo, njegujete zaista kulturnu baštinu svih krajeva lijepe naše. Hvala Bogu moram priznat, evo, gospođe sve koje su tu prisnute stvarno pomažu i kad treba opeglati, i kad treba oprati, što znači, se kaže, ženska ruka je tako tu. Je. Pa onda jednu gospođu isto imamo koja je i stručna u tome pa mi pomogne neke stvari koje ne znam, tako da u biti snalazimo se. Čak i mlađa ekipa, cure već znaju kako, šta treba, kako se obnašati, kako... I roditelji djece iz dječje. Roditelji, da ne pričam. Znači, roditelji klinaca su stvarno... Pohvale i roditelji. Evo, kad smo već u prilici da gledamo ovako lijepe dame, pa još i u nošnjama, ajmo malo, Nikola, kazati koje su ovo nošnje. Sve isto odjevene. Nisu evo, sve malo, isto, a u biti je to... Ajmo malo edukativno tako djelovati. Tako je, može. Znači, imamo Kaštela i Split i radnu varijantu. Evo, gospođa sa maramom oko vrata, ona je u starijem tipu kaštelanske nošnje. Na primjer, imamo Split, sve gospođe koje su u pregačama, u biti je splitska nošnja, no ista takva se nosila i u Kaštelima, jer je to taj uticaj grada koji je bio. Aha. Dok, na primjer, gospođa odmah do nje, u zeleno, ona ima radnu varijantu kaštelanske nošnje, koja je prvotno, davno, davno bila u biti svećana nošnja, ali preslojavanjem se pretvara u radnu. Vaš zadatak je isto zahtjevan. Širok je to repertoar, od Slavonije do Dalmacije i još ovo ostalo i šire. I Korduna i Posavine. Mi se trudimo da imamo, kao što smo rekli, mandolinski orkestar i tamburaški sastav, čisto iz tog razloga da pokrijemo autentično sa glazbalima i područje Hrvatske koje zapravo oni izvode u plesu. Tako, na primjer, ako sviramo Dalmaciju kao što su otoci, kao što je Split, kao što su Kaštela, to sviramo na mandolinama. Te kad se maknemo u unutrašnjost Hrvatske, onda sviramo na tamburama, kao što smo do sada imali plesove Posavskih brega, pa smo imali Međimurje, onda smo trudili se koristiti tradicijska glazbala kao što su samica u plesovima Korduna. Isto tako se trudimo ako ima autentičnih tradicijskih glazbala koji nisu samo mandolina i tambure, te to znanje
podijeliti sa našim članovima da se bave i sa tradicijskim glazbalima uz mandoline i tambure. A sve to iziskuje puno vremena, puno truda. Pretpostavljam da su probe vrlo učestale. Svako koliko se sastajete, kako to izgleda? Sastajemo se minimalno dva puta tjedno, po dva sata što se tiče prvog orkestra. Ali ako nam dođu neki koncerti kao što je naš uskršnji koncert ili kao što će biti ovaj mjesečina Prosula se kalom, sastavimo se i više puta tjedno, ovisno o tome kako je zahtjevan repertuar i koliko stignemo napraviti tijekom godine. Isto tako pod Kudom djeluje i škola mandoline i škola gitare. Taj dio vode Ivana Bojčić, Sandro Radan i Anton Tadin. Te pokušavamo mladu generaciju ljudi naučiti te instrumente da sviraju, da jednog dana nakon što stasaju pređu isto u prvi orkestar, te tako širimo prvi orkestar sa članovima, mladima i da ih zainteresiramo, dakle, za našu kulturu. Ima podmlatka, nema straha što se tiče opstanka Kuda. Jako smo zadovoljni sa odazivom mladih ljudi, te djece na škole gitare, škole mandoline, te za sada brojimo jako veliki broj članova što se tiče škole. Lijepo. Gospodine Jerončić, grad Kaštela je prepoznao Grad Kaštela ideje. Je prepoznao naše ideje, moram se složiti s tim, da pa će i turistička zajednica grada također. Znači... Pa i uz njihovu podršku i održavate prvi koncert. Uz podršku turističke zajednice grada Kaštela održavamo ovaj prvi koncert, misleći na Prosula se kalom, koja je zamišljena baš kao ljetni folklorni koncert, nas kao domaćina gdje bi otvorili koncert i pozvali smo par gostiju sa jednom do dvije koreografije kako koji društvo može izvesti i ima nošnje i plesove. Tako da će nam se 6. kolovoza na večer u 21 sat ispred muzeja u Kaštelu u Ćurcu, službeno trg Podvorje, pridružiti kulturno-umjetničko društvo Salona, kulturno-umjetnička udruga Komaštra iz Ogorja, te Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo iz Rodoča. Evo, pretpostavljam da je želja da koncert preraste u tradiciju. Tako je, to je želja, tako da zato smo krenuli s tim. Između ostalog, znači što je svečko spomenuo, naš već drugu godinu zaredom smo održali naš uskrsni koncert, koji je dosta ovako pobrao pljeska i zainteresiranosti publike i iz godine u godinu, već drugu godinu zaredom je bio dosta posjećen, puno kino Svetog Jurija gdje imamo inače redovito prove i tako da mislim nemam što dodat nego još imam što dodat da dođete i da uživate. Evo još je 10 dana do koncerta. Nikola, kako će izgledati ovaj posljednji ovi dan pripreme? Veselo je živo. Se sastajete svaki dan? Malo je lakše. Sastavimo se često što se tiče nošnji tog dijela mog. Je malo lakše jer izvodimo samo jednu točku pa je lakša stvar. Dok na primjer kad je uskršnji koncert onda je veselo. Onda smo svi uključeni i to je od jutra do sutra. To se sve sekcije predstavljaju, to je kao koncert. Nas je preko 80 i to sve treba obući. Ali ovo će biti ok. Ovdje smo u nekom drugom sad poslu, moramo ugostiti sve te ljude, pokazati im ta naša Kaštela i općenito prošetati ih malo što se kaže. Priredi kasnije bit će do 200 izvođača. Tako da malo se lakše diši. Da, gospodine Rakela, glazbenici rade svoj dio posla, muzičari. Pretpostavljam, evo, i vi svaki dan se sad sastajete. Je, mi isto, kao što je rekao Nikola, nemamo baš toliko zahtjevni posao što se tiče svirke za ovaj koncert, ali normalno... Ovu domaćinsku ulogu moramo jako, jako dobro odigrati, te ugostiti naše goste, te prirediti i večeru i domjenak i sve ostalo. Isto tako, Rodoč nam dolazi iz Mostara na par dana, tako da moramo se pobriniti za naše goste, da im pokažemo Kaštela, da im pokažemo Dalmaciju koliko god budemo mogli. Lijepo. Te se u tome najviše prepremamo. Evo, ja predlažem, predsjedniče, da baš vi uputite pozivnicu svim gledateljima za 6. kolovoz. Ja vam još jednom svima zahvaljujem na gostovanju. Mi ćemo ovu Čakulu začiniti sa pjesmom. Ajmo uputiti pozivnicu, zapjevati. I hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vama. Hvala vama. Znači, pozivamo vas 6. kolovoza ispred muzeja u Kaštelu u Ćurcu na ljetni folklorni koncert misleći na Prosula se kalom. Te također vršimo upise početkom školske godine svih uzrasta i svih sekcija. Eto. A sad, Kaštelanke, izvolite. Come voli io, voli ti mora.
U idućim minutama slijedi naša redovita rubrika Tema tjedna. Naime, i televizije i kamere televizije Jadran bile su sinoć ispred Splitske Banovine na prosvjedu Split gori. Evo što smo zabilježili. Oko 1000 ljudi na zapadnoj obali pokazalo je bunt protiv vlasti i političara, nezadovoljni političkim odlukama i, kako kažu, sustavom koji je zakazao kada je Split i okolna mjesta pogodio požar, bila je ona kap koja je prelila čašu. Smatraju da se dogodio organizacijski, upravljački i komunikacijski fijasko koji je doveo do ugroze ljudi, imovine. Traže promjenu, imaju jasne zahtjeve. Dakle, da se struka i građani uključe kroz proces javnog savjetovanja u donošenje GUP-a, da se objave javno svi dokumenti koji se tiču sanacije odlaganja otpada na Karepovcu i treće je da se kroz mjesne odbore i procese javnog savjetovanja građani uključe u procese donošenja odluka. Pozivamo na to da se bolje strukturira model komunikacije s građanima, zato što su nam informacije stizale prekasno, prešturo, nismo mogli vjerovati ni medijima, ni institucijama, već smo se svi oslanjali na informacije prijatelja i obitelji sa požarišta. Također, mislim da sami web grada Splita je loše organiziran, ljudi ne nalaze informacije koje im trebaju, ljudi ne znaju kome se obratiti u kojoj kriznoj situaciji i na koncu se onda samo organiziraju, tako da opet spadamo na civile i civilno društvo koje radi ono što bi zapravo institucije trebale raditi. Ono što nama treba je hitna sanacija Karepovca, ali nije to jedino pitanje. U saniranjem Karepovca nismo riješili sve probleme. Mi i dalje stvaramo otpad. Znači, trebamo riješiti način na koji će se gospodariti tim otpadom, a što je sukladno zapravo onim standardima koje nam propisuje Europska unija. Preko 500 obitelji stanuje u POS-u na Kili. Udišu zagađeni zrak s Karepovca. To su komunalno zanemareni dijelovi koji ne bi smjeli u Splitu postojati, rekao je Dragan Žuvela, predsjednik Društva arhitekata Split, koji je posebno naglasio kako traže da se napravi izvještaj o broju legaliziranih građevina i količini sredstava prikupljenih legalizacijom, te o vrsti sanacija do sada. Izvještaj od Gradske uprave Splita očekuju najkasnije 3 mjeseca od ovog prosvjeda. A ono je, što smo pokazali s ovim požarom i s Karepovcem, svime doslovno opasno za življenje, a ne standard. I sad mi kao Društvo arhitekata inzistiramo da se ta problematika aktualizira, da se počne pričati o sanaciji tih područja i da to postane prioritet ovoga grada. Građani neće zaboraviti strah koji su pretrpjeli. Požar je bio samo jedan okidač zbog kojega im je puknuo film i na ovako već, kako ističu, loše vođenje gradom i državom. Pogotovo su ljuti za lošu koordinaciju tijekom gašenja požara i za općenito loše stanje u hrvatskom vatrogastvu. Želim poručiti da je dosta ove nesposobne vlade, nezainteresirane za bilo kakvi problem, neodgovorne, lijene, koja ne vodi o ničemu računa, boli i briga. I ne samo vlade, nego i svih od vrha do dna institucija. Kad kažu neka institucije rade svoj posao, one ni svašta rade, sve, ali samo ne svoj posao. I to želim poručiti, da treba ih pod hitno mijenjati svih od vrha do dna. Želim poručiti da Split nije drugi red u ovoj državi, da je Dalmacija važna i da je dosta više ponašanja kao da nije ništa. Ovo je strašno, ostali smo sami. Vladajući apsolutno nemaju nikakvu vrstu empatije, da ne govorim snagu da se stvari pokrenu, a našoj lokalnoj upravi, bivšoj, sadašnjoj, budućoj, mislim, sredimo više taj Karepovac, mi i dalje ne znamo šta mi udišemo trenutno. Pa želimo reći da ako već je vatrogasni sustav u tolikoj krizi, ako trebaju sredstva za nabavljanje novih vozila, a ne da se tandrkaju 30-40 godinama starim kamionima i fićama, dok se političari voze u limuzinama i čekaju avione Salzburg, Zagreb, Zagreb, Split, Split, Salzburg, da bi trebalo preusmjeriti sredstva tamo gdje su potrebna, a ne za luksuz onih koji onako rade na našu štetu. Najglasniji na prosvjedu bio je Robert Pilipović, koji se prije nekoliko dana u Žrnovnici obratio predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću. U svom govoru zahvalio se svima koji su gasili požar, nakon čega je predstavio svoje viđenje razočaranja građana ponašanjima političara. Mi imamo nuklearnu bombu u gradu koja se mogla aktivirati sada i ja vam kažem da je ovako nastavilo puvat ko što sad puše. Znači, ljudi moji, pol grada ne bi bilo.
Znači oni, koliko god mi imamo sreće, ti ljudi koji nas vode imaju brutalnu sreću, jer onda bi stvarno, mislim, sav ovaj bijes koji se nakuplja 20 i nešto godina, 25 godina i bijes smo skupili u ratu, ja mislim da bi izašao bi njima da bi se morali sakriti u te mišje rupe iz koji su izašli zadnjih 20 godina. Filipović je komentirao i ponašanje premijera Plenkovića na požarištu. Poručio bi gospodinu Plenkoviću, ono okretanje leđa meni, to je okretanje leđa svim ljudima. Zajednička želja svih okupljenih bila je poslati poruku kako je Split naš grad i da je vrijeme da kvaliteta i sigurnost života svih građana i građanki postanu prioritet. Jukić Dan, 16 godina iskustva i predanosti poslu u postavljanju fasada, koju ste i vi prepoznali jer je zadovoljstvo naručitelja naš krajnji cilj. Uz najbolji omjer cijene i kvalitete dobivate garanciju na izvedene radove. Nazovite jer za fasadne radove na vašim obiteljskim kućama dobivate gratis kutnike i okapnice te gratis kelu za objekte od 300 do 600 metara kvadratnih. Naš stručni tim vašu ideju dovodi do gotovog projekta. Akcija traje do isteka zaliha. Potražite nas na webu i nazovite na telefon 825555 ili na mobitel 091 5080 660. Provjereno najbolji Jukić Dan. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Na drevnom lokalitetu, mjestu mitova i legendi. Otkrite Butik Hotel Vruja Resort. Veličanstveni dragulj na skrovitom rajskom žalu.
idućim minutama Čakule na Jadranu slijedi reportaža sa svečanog obilježavanja Dana općine Marina. Općina Marina danas slavi svoj najvažniji dan u kalendaru, Dan općine i župe Marina Sveti Jakov. Općinsko vijeće i načelnik su dan uoči centralne proslave organizirali prigodni svečarski program, no prije svega poklonili su se onima koji više nisu s njima i položili vijence kod spomen križa na mjesnom groblju u Marini. Vijenac su položili i na spomen obilježje generala bojnika Andrije Matijaša Pauka, nakon čega je uslijedila i svečana općinska sjednica. Nadam se da je ono vrijeme kad je općina Marina bila predmet medijskih natpisa i svega onoga što je slijedilo u predizbornoj kampanji, da je sada jednostavno vrijeme da stanemo, kako bi mi rekli, na balon i da krenemo dalje. Mi koji se ovdje bavimo na ovoj lokalnoj razini politikom, svima je nama zajednički cilj, jedno bolje, jedno ljepše sutra svi u nas. Istina, imamo različite smjerove djelovanja, imamo različite prioritete, imamo različite poglede, ali je jedno sigurno. Općina Marina je dobila jednu strategiju razvoja budućega i to je okosnica svih onih koji su sada obnašaju vlast i svi oni koji će obnašati. Evo, na današnji dan posebna čast i zadovoljstvo mi je pozdraviti sve one ljude, institucije, udruge s područja Marine koji stremu prema napretku općine Marina. Znači sve one koji su utkali dio sebe radom, trudom da bi ova općina išla naprijed, a vidite sami da ide iz dana u dan sve jače i jače. Posebno mi je čast pozdraviti danas naše vrijedne vatrogasce, djelatnike komunalnog poduzeća Marinski komunalac koji ovih dana na plus 35 gasu požare, odvozu smeće i to su dokazali iz dana u dan, Marina je sve čistija i čistija. Naše djelatnike općine koji zalaganjem, trudom, sa vrijednim projektima čine sve da ova općina iz dana u dan jača infrastrukturu. Sve one koji su na bilo koji način pomogli, kažem da općina ide naprijed. Ovih dana, baš nekako kao šlag na tortu, došlo nam je rješenje od Ministarstva graditeljstva prostornog planiranja i usvojilo je i općinsko vijeće naš novi prostorni plan. Ja kažem, dobili smo na izborima i hvala svima, ali ovo je sigurno još vrijedniji dokument. Osnov napretka općine je prostorno-planska dokumentacija i kad neki kažu kako općina Marina ide tako naprijed, a nema nekih sredstava, ja vam odgovorno tvrdim da je pitanje prostornog plana UPU-ova najbitnije za razvoj jedne općine. Sljedeće 4 godine imat će se šta graditi na području općine Marina, ima dosta investitora, a i po pitanju infrastrukture ne zaostajemo. Ovih dana također plod onoga, ja bih rekao, onoga našega rada dosadašnjih 8 godina je i otvaranje Zagorskog vodovoda za naselje Mitlo, 2,5 milijuna kuna, a i dalje to je prva faza za kompletnu Zagoru, vrijednost radova negdje oko 18 milijuna kuna. Dobili smo još jednu čestitku od Ministarstva regionalnog razvoja, 6,5 milijuna kuna vodovod za vodovod Sevid Vinišće. Također, ishodovali kompletnu prostorno-plansku dokumentaciju
dobili građevinsku dozvolu i onda, evo, nakon 4-5 godina napokon dobili sredstva. Program su u svojim nastupima uveličali članovi pjevačke sekcije Kulturno-umjetničke udruge Andrija Matija Špauk te mandolinske sekcije. Marina je moj rodni kraj, u njoj volim živit ja. Evo, svim mještanima općine Marina, posebno mještanima mjesta Marina, čestitam njihov blagdan, dan općine, dan mjesta Svetog Jakova. Želim im puno sreće, zdravlja i zadovoljstva i napretka normalno. Kad smo kod napretka, što čeka općinu Marina i stanovnike? Pa evo, rekao sam danas na samosvečanoj sjednici, prostorni plan, temeljni dokumenat za razvoj jedne općine je prošao u ministarstvu na općinskom vijeću. Čeka nas burne 4 godine radova turističkih zona, investicija i privatnih i svega tako. I na samo i na infrastrukturnom planu, znači vodovod, odvodnja, uređenje rasvjete, uređenje cesta, obale, svega onoga što smo normalno riješili prostorno-planskom dokumentacijom i građevinskim dozvolama. Uz brojne načelnike i gradonačelnike okolnih mjesta i gradova, sjednici je prisustvovao i dožupan splitsko-dalmatinski Luka Brčić. Drago mi je za ovi projekti što se ovdje događaju, što će se događati, što su usmjereni ka budućnost. I lijepo je to načelnik rekao, uzalud sve što činimo, uzalud sve što radimo, ako tu nema ljudi, ako nema mladih ljudi, i tu se na neki način slažemo, imamo istu politiku, imamo isto usmjerenje da ćemo i mi, evo, u Splitsko-dalmatinskoj županiji na poseban način podupirati upravo programe koji su usmjereni prema mladima, prema obiteljima. Dožupan Brčić je dao obećanje da će županija u buduće nastojati pripomoći razvoju ove općine u što većoj mjeri. Pa gledajte, za jednog načelnika najteže je kad priprema prostorno-plansku dokumentaciju, pa onda projektnu dokumentaciju, dobije dozvolu i onda ta dozvola isteče. To je ono najteže. Imamo takvih slučajeva, borimo se da pokrenemo te dozvole. Evo, nalazimo se na jednoj obali Marina koju smo jednu fazu, prvu fazu napravili uz pomoć lučke uprave, prvu fazu od Mandrače do Kule, i ova druga faza trebala bi ići od Kule do plaže. Nažalost, dozvola istekla, nije problem dozvolu obnoviti, ali moramo imati pomoć od lučke uprave, oni moraju planirati sredstva, mi ćemo obnoviti dozvolu i onda normalno krenuti sa radovima, jer vidite kakva je ovaj dio obale, jednostavno Marina nema jednu pravu šetnicu, jednu pravu obalu, a ovo bi spojilo centar mista sa glavnom plažom. To bi bila velika stvar za sve ljude u Marini. Nije mala stvar da imate turiste koji vam kontinuirano dolaze preko 40 godina, nekima od njih ste se danas prigodno i zahvalili. Tako je, pa Marina se želi baviti turizmom, Marina se oduvijek bavila turizmom. Evo, mi stremimo, želimo naprijed, želimo to digniti na jednu razinu više. Nažalost, godinama turizam u Marini nije napredovao. Da li kriva politika, neću sad tužiti nikoga, ali evo, pokrenuli smo neke projekte, planove, uređenje plaža, uređenje obala, uređenje infrastrukture, što sigurno diže jednu općinu na viši nivo, i borimo se za to. Evo, ove godine imamo čak 40% noćenja više kroz 6. mjesec. To je velika stvar za jednu općinu. A među nagrađenim pojedincima našli su se i turisti, supružnici iz Frankfurta Ingrid i Gerard Gerc, koji ljetuju u Marini već 40 godina u kontinuitetu. Zahvaljeno je i Marije Jerković, koja se prije 30 godina vratila iz Pariza u svoju Marinu i otvorila frizerski salon, pa oblikuje frizure domaćih i furaštih i dan danas. Zahvalnica za doprinos općini uručena je i doktoru Miroslavu Katiću, pročelniku konzervatorskog odjela u Trogiru. On se zahvalio u ime svih nagrađenih. Moram reći da malo gdje ima ovakve atmosfere, malo gdje kad se počne obnova crkve, možete vidjeti župnika da sa desecima vjernika vodi, nosi građevinski materijal na vrh brda. Malo gdje možete vidjeti da kad se počne crkve raditi, da ljudi doniraju kompletan kameni pločnik za crkvu. Malo gdje možete osjetiti tu ljudsku atmosferu,
koju sigurno ovi dobitnici također osjetili. Pa smo dobili gospođu iz Pariza, pa smo dobili te goste koje dolaze desetljećima. To je ta atmosfera koju mi koji dolazimo sa strane osjećamo u Marini i koju treba definitivno sačuvati i njegovati. Marina cijeli dan slavi svog nebeskog zaštitnika, Svetoga Jakova, a na ulicama se već nekoliko dana osjeća svečana atmosfera. Svečanu svetu misu kojoj prethodi procesija predvodi don Mihael Prović. A sada vas vodimo u općinu Dicmo. Pogledat ćemo zajedno kako su tamošnji mještani proslavili svoj dan i blagdan Svetog Jakova. Općina Dicmo pripada Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ovaj prostor ima značajan geoprometni položaj. Granica na sjeveru je grad Sinj, istočno se nalazi grad Trilj, južno je općina Dugopolje, te zapadno općine Muć i Klis. Ovo mjesto sačinjava 7 naselja. Na području Dicmanske općine, prema posljednjim podacima, utvrđen je broj od preko 3000 stanovnika. Dicmo je bilo naseljeno još u Antici, a kontinuitet njegova imena govori u prilog pretpostavci da je njegova naseljenost bila kontinuirana. Po arheološkim nalazima bilo je naseljeno još i Ilirima. Uoči blagdana Svetog Jakova, zaštitnika općine Dicmo, održana je svečana sjednica. Kod središnjeg križa na mjesnom groblju za sve poginule mještane u Domovinskom ratu položeni su vijenci. Vijence su položili načelnik Ivan Maretić, zamjenik predsjednika općinskog vijeća Ante Maretić sa suradnicima. Predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata i roditelji poginulih branitelja, te čelnici susjednih općina. Molitvu od rješenja predvodio je župnik Dicma Gornjeg don Petar Dukić. Svečana sjednica prigode upoznati sve goste, ali i sve mještane na sve što je do sada učinjeno kako bi život u Dicmu bio što ugodniji. Dan općine Dicmo prigoda je da se osvrnete na sve što je realizirano kroz proteklu godinu. Jeste li uspjeli ostvariti sve što ste planirali? Pa ostvario sam i više nego što sam planirao. U prvom redu radi se o rekonstrukciji državne ceste D1 koji je zahtjevan projekt u dužini od 1,2 km koja je od 2004. u planu. Evo sad je dočekalo mene i to smo kroz ovu godinu ostvarili. Ali planiramo i dalje nastaviti sa rekonstrukcijom državne ceste. Izgradili smo novu mrtvačnicu, vrijednost je nešto manja od 2 milijuna kuna i ponosan sam na tu mrtvačnicu. To je bio zahtjevan projekt i mislim da smo ga napravili na zadovoljstvo svih mještana općine Dicmo. Pri završetku je područna škola u naselju Krušvar. Isto tako rekonstrukcija županijske ceste u naselju Sičani je pri kraju, a i radimo sada jedan dio infrastrukture u radnoj zoni. Vrijednost radova je nešto manja od 2 milijuna kuna. Ono što je najvažnije je da su vaši sumještani zadovoljni. Imate li povratne informacije? Pa evo, povratne informacije najbolje se vidjelo kroz protekle izbore koje su se dogodili prije 2 mjeseca, gdje su meni mještani Dicma dali opet povjerenje da vodim općinu Dicmo i sljedeće 4 godine. Mijenjali se demografska slika općine. Podatak iz 2011. bilježi brojku od 2800 stanovnika. Pa mi imamo sada negdje po našim procjenama više od 3000 stanovnika. Imamo dosta novih obitelji koji su došli živjeti u Dicmu, koji se Dicmo prepoznali kao mjesto u kojem će ugodno živjeti i raditi. Jeste li zadovoljni suradnjom sa županijom i susjednim općinama? Pa ja sam, ne da sam zadovoljan, nego super zadovoljan sa suradnjom sa županijom, našom posebno svim pročelnicima, bivšim županom, dožupanima i sada evo, u ovo kratko vrijeme i sa novim županom Blaženkom Bobanom, kojem zahvaljujem i čestitam na izboru za župana Splitsko-dalmatinskog. Postoji li mogućnost korištenja sredstava iz EU ili su ta sredstva ograničena?
postoji mogućnost, mi očekujemo u ovom mandatu da dobijemo sredstva iz Evropske unije za izgradnju i završetak dječjeg vrtića i za izgradnju jednog dijela infrastrukture, jednom dijelu naše radne zone. Kako bi općina i grad funkcionirali, uvijek je potrebno osigurati sredstva. Gospodarstvo je pokretač razvoja, ali ono što čini kvalitetan život svakako su kulturna događanja. Možete li nam izdvojiti najvažnije u godini? Pa evo, najvažnije kulturno događanje u godini je blagdan Svetog Jakova i Jane, zaštitnike naše općine, i mi tu nastojimo svake godine organizirati onako kako dolikuje Dicmu. Razvoj tehnologije uvijek daje priliku mladima da planiraju svu budućnost. Postoji li nešto inovativno što bi zadržalo mlade ljude u ovom kraju? Pa ovako, mi nemamo ni more ni rijeku, ali imamo radnu zonu i nastojimo kroz razvoj infrastrukture u našoj gospodarskoj zoni da približimo jednostavno Dicmu mladima, da rade u Dicmu i da žive u Dicmu. Radite li na turističkoj promociji, imali kraj potencijal? Mi do sada imamo 40 kuća za odmor sa bazenima, 15 je u izgradnji i to je svake godine sve više i više. Općina pomaže u izgradnji infrastrukture i pomagat će i dalje. Ljetne su fešte prigoda za susrete s iseljenicima. Imate li podatak o tome vraćaju li se ljudi na svoje ognjište? Pa Dicmo je poznato da većina naših mještana je prijavljena u Splitu, a živi ovdje u Dicmu, i taj trend i dalje se nastavlja, iako mnogi prodaju svoje stanove u Splitu, a rade ovdje obiteljske kuće u Dicmu. Kada biste ovaj kraj gledali u dalekoj budućnosti, kako biste ga doživjeli? Pa vidim ga kao predgrađe Splita, kao mjesto gdje će biti ugodno živjeti. 12 minuta smo od Splita, tako smo i dobili naziv 10 milja od Salone, a po novome 10 minuta od Splita. Na samom početku sjednice, uz minutu šutnje, prikazan je isječak iz filma pod nazivom U obrani domovine, autora Bože Kokana. Pozdravnim govorom prisutnima se obratio zamjenik predsjednika općinskog vijeća, gospodin Ante Maretić. Svečana sjednica prigoda je da se predstave novi projekti. Projekt obnove mreža rimske cestovne komunikacije Srednje Dalmacije započet je 2011. godine. Mreža rimskih komunikacija u Dalmaciji dio je impresivne mreže cesta i postaje na teritoriju čitavog carstva. Prema procjeni stručnjaka, ukupna duljina te mreže iznosila je oko 120 tisuća kilometara. Na području rimske provincije Dalmacije također je bila izgrađena razgranata cestovna mreža. Koordinator projekta obnove i prezentacije rimskih cesta je Lino Ursić, koji u suradnju Joška Stele, direktora turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, planira obnovu 8 rimskih cesta do kraja 2018. godine. Ovim projektom Dalmacija će dobiti prvi ozbiljan projekt u segmentu arheološkog turizma. Zahvaljujući današnjem direktoru turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, gospodinu Joško Stelu, pokrenut je projekat arheološkog turizma, najveći projekat arheološkog turizma na području Srednje Dalmacije, rimske cestovne komunikacije Srednje Dalmacije. Želja je bila da se zapravo putovanjem kroz drevne komunikacije upozna kako kulturno-povijesna baština, tako i prirodna baština i ona etnološka baština Zagore Splitsko-dalmatinske županije. Dicmo je došlo zahvaljujući upravo domicilnom stanovništvu. Evo, ja ću spomenuti gospodinu Božu Kokana, koji nas je uputio na tu rimsku cestovnu komunikaciju, i evo, imat ćemo tu sreću da ćemo u listopadu ili prosincu ove godine otvoriti i prezentirati treću cestu u okviru projekta. Dakle, cilj je zapravo spojiti više arheoloških lokaliteta u jedan tematsko-interpretani okvir koji će biti zapravo redefiniran kroz rimske cestovne komunikacije. U ime predsjednika Hrvatskog sabora i svoje osobno ime prisutnima se obratio gradonačelnik Trilja Ivan Šipić te istaknuo važnost projekata koji će biti usmjeren u otvaranju novih radnih mjesta. Valja dati podršku svim projektima, poglavito onim projektima koji će biti i jesu usmjereni za poboljšanje kvalitete života svih žitelja općine Dicmo, na poseban način projekti koji bi trebali biti usmjereni otvaranju radnih mjesta, to je u prvom redu vaša zona, onda projekti koji su usmjereni mladosti, životu, opstanku naših ljudi, naših mladih. Na dicmanjskom prostoru, na triljskom prostoru, hrvatačkom, kliškom, naše vrličkom, imamo zemlje koja je neobradiva, neiskoristiva, koja nikada neće ugledati plod, da tako kaže, zemlje.
I prijedlog je sljedeći, da se ta zemlja kroz prostorne planove definirajući, a to će učiniti čelnici, dariva i daruje pod posebnim uvjetima lokalnoj upravi, načelnicima i gradonačelnicima, koji će, kako rekao, taj prostor osmisliti u prvom redu za mlade obitelji, za ostanak života, a onda će načelnici i gradonačelnici kroz posebne natječaje pod posebnim uvjetima, da tako kažem, ili prodati po najpovoljnijim uvjetima ili darovati mladim obiteljima da se razvija život u ovom kršovitom, ponosnom dalmatinskom kraju. To je jedna od inicijativa kojom smo išli i prema ministrici demografije, ali i ministru državne imovine. Ja vjerujem da će i naš župan, zalagao je se za ovo dok je bio u Saboru, podupro je ovaj prijedlog i vjerujem da će u ovoj raspravi koja će uslijediti preko udruge županija, udruge gradova i udruge općina dati svoj doprinos da ovaj zakon, ovaj jedan od zakona kojeg mi gledamo, koji smo čelnici lokalne samouprave, izravan doprinos mladim obiteljima, da će on zaživiti i da ćemo i u Dicmu i u Trilju i svim našim općinama i gradovima imati priliku učiniti jedan iskorak za naše mlade obitelji, jer sve ova infrastruktura o kojoj će i načelnik govoriti i sve ovo što će i župan govoriti i svi mi što smo radili i radimo uzalud je ako ne ostane život u našim krajima. U ime Splitsko-dalmatinske županije i u ime predsjednika Hrvatske vlade nazočne pozdravio župan Splitsko-dalmatinski Blaženko Boban. Ovdje u Dicmu uistinu u posljednje vrijeme jako puno je Splitsko-dalmatinska županija radila, ali radila je iz razloga što ste vi pripremali aktivnosti, projekte, otvarali vrata, dolazili, imali ideje, imali zamisli, imali viziju. Upravo zbog toga i evo, naš Zlatko do sada, a i u buduće ćemo zaista kvalitetno surađivati. U Krušvarim škola pri kraju, biti će već za školsku godinu u funkciji. Cesta preko Liske do Biska također je u funkciji. Mnoge prilazne ceste poduzetnim objektima u poduzetničkoj zoni, poslovnim objektima, također je Splitsko-dalmatinska županija pomogla. Već sada su odobreno preko 1.800.000 kuna za energetsku učinkovitost vaše škole ovdje u Dicmu. Krenut ćemo vrlo brzo sa tim projektom. I ono, gospodine načelniče, što vas želim na neki način iznenaditi, iskreno se nadam da ćemo taj nekada planirani projekt dječjeg vrtića u zajedničkoj suradnji pokrenuti u što skorijoj budućnosti. I da ne zaboravim, dio županije jeste u Dicmu. Dakle, županija, osim svojih objekata u gradu Splitu, kao gradu, glavnom gradu Splitsko-dalmatinske županije, vrlo skoro će otvoriti još jedan, a rekao bih tako, istureni objekt ovdje u Dicmu. Dakle, arhiv, cjelokupni arhiv, ne samo Splitsko-dalmatinske županije, nego i svih agencija, tvrtki, ustanova koji su naslonjeni na Splitsko-dalmatinsku županiju, biti će ovdje u Dicmu. I to vrlo brzo. Drage prijateljice, dragi prijatelji, i u buduće ćemo zaista biti oslonac u Splitsko-dalmatinskoj županiji svim onim lokalnim zajednicama poput Dicma koji će imati ideju, osmišljavati, imati viziju razvoja svoje lokalne zajednice za dobrobit i njihovih stanovnika, ali i budućeg razvoja i ostanka mladih na njihovim ognjištima. Ja vam želim u to ime, od srca, čestitati Svetog Jakova, zaštitnika vaše općine i Svetu Anu. Želim također čestitati, želim vam da ove dane uistinu, kako to kaže, kako bi to kazala i naše kulturno-umjetničko društvo, Sveti Jakov i Sveta Ana, to su oba od jednega dana. U prigodnom glazbenom dijelu programa nastupila je Klapa Zagora i kulturno-umjetničko društvo Dizmo, koji su izveli nekoliko tradicionalnih napjeva. Na blagdan Svetog Jakova, u utorak 25. srpnja, održano je središnje misno slavlje s procesijom, koje je predvodio generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Miroslav Vidović. Danas je Sveti Jakov. U Svetom Jakovu vjerujem
vi koji ste njegovi skrbnici, vi koji ste pod njegovom zaštitom, vjerujem da daleko više znate. I sveti Jakov i dan danas trajno i ustrajno prenosi nam poruku, poruku Isusa Krista, poruku spasenja. Ali zašto je sveti Jakov tako zanimljiv? Zanimljiv je što je uza to što je pronosio, što je bio Isusov učenik i pronosio njegovu poruku, još uvijek ostao čovjek. Ljudi koji rade na dobrobiti općine Dicmo iz godine u godinu bilježe vidljiv napredak. Svi stanovnici mogu biti sigurni da će u buduće ovakva nastojanja uroditi plodom i omogućiti im kvalitetan i miran život. Blizina Splita, dobra povezanost, ljepota krajolika uz kvalitetne sadržaje koji trebaju za život, garancija su uspjeha. Na kraju svima čestitam blagdan svetog Jakova i Jane. Na poseban način čestitam onima koji nose ime Jakov i Jana ili izvedenice iz tog imena, gostima da se ugodno osjećaju večeras, neki će biti sutra i prekostra, da se ugodno osjećate u Dicmu i živjeli i vidimo se i dogodne na ovakvu situaciju. Poljica i Poljička republika, koljevka demokracije, bogate kulturne baštine i prirodnih ljepota. A jedna od prvih asocijacija na to područje sigurno je i Soparnik, prvorazredna delicija službeno zaštićena certifikatom o zemljopisnom podrijetlu koji se pod tim imenom može proizvoditi samo u Poljicima. To je i tema današnjeg razgovora s našim gostima u susret 13. festivalu Soparnika iduće subote u Dugom Ratu, a u studiju danas pozdravljamo gospodina Slavka Kadića u ime organizatora općine Dugi Rat, turističke zajednice i Petra Rodića, Poljičkog velikog kneza u ime društva Poljičana Sveti Jure Prikolj. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro vas našli. Evo ovu subotu po 13. put festival Soparnika. Je li sve spremno? Slavko, kako će ove godine to sve izgledati? Nadamo se da će sve spremno, skoro 100%. Lijepo će nas vrijeme pratiti. Nema bure, nema požara, valjda. Mislim da će biti veličanstveno. Eto, za početak tako. Kako je protjecalo ovih godina prije? U početcima je bilo teško, kao i da, su početci. Da, u početcima je bilo teško, svake godine se nivo i samog Soparnika i samog brenda toliko podizao da i sada turisti koji dođe u naša Poljica, ću nazvati, ovo je samo festival u Dugom Ratu, da su zavolili i da traže tu deliciju. Ja vjerujem da će mi gledatelji uskoro vidjeti, dakle imamo jedan lijep i veliki Soparnik danas u studiju. Gospodine Rodić, titula Poljičkog kneza je velika čast, ali i obaveza. Pa upravo dobro ste rekli, ako hoćete obnašati dužnost u pravom smislu riječi velikog kneza, onda morate biti prvi među jednakima. Znači, aha, morate predvoditi akcije, morate jednostavno dokazivati i ljudima pokazivati ono što su Poljica imala u prošlosti, znači da zaštitimo svoju kulturu, znači svoj način prehrane i sve ono što je vrijedno za pokazati ljudima koji žive i koji budu na tim prostorima u dane Poljičkog Soparnika. A mi ćemo sada za naše gledatelje čuti onako u fazama kako nastaje jedan pravi Soparnik poput ovoga kojeg ste nam danas donijeli. Evo, kako ide od početka? Pa da bi imali jedan pravi Poljički Soparnik, morate prvenstveno imati sirovine koje su sve potrebne za proizvesti Soparnik. Znači, moraju biti originalno domaće, znači 90% se proizvodi na prostoru Poljica, sve osim brašna. Znači, morate imati blitvu koja je dosta stara, koja ima zeleni korijen, koja nije mlada da ne bi spustila punu vodu. Imate češnja koji se proizvodi na prostoru Poljica, imate kapulu koja se proizvodi, znači maslinovo ulje, znači sve ono što je bitno za proizvodnju pravog poljičkog soparnika. Znači, pripremi dan prije se ubere blitva,
osuši se, upere se, osuši, izreže se, pripremi se i na dan pečenja se razvalja tijesto. Prije se vatra ugori, jedan sat vremena gori komin da bi se ugorilo. Znači na čistom ognjištu se peče bez ikakvih peći, bez ikakvih pomagala. To, na taj način je on zaštićen. Znači vi morate, da bi pravili poljički sopanik, proizvodili ga po onakvim natpucima, odnosno tačno postoje norme i pravila po kojima on dobija certifikat. Znači on je tradicionalan način proizvodnje. Što je karakteristično kod sopanika? Imate puno rada, spretnosti i, da ne kažem, umijeća žene koja to radi, a vrlo malo materijalnih dobara. Potom se policaje mogu prepoznati što su ona bila uvijek radišan kraj, kraj koji je iziskiva snalažljivost za preživljavanje. I jedan od tih proizvoda koji nastava baš je poljički soparnik. Znači puno truda, umijeća i rada i malo materijalnih dobara. Imate jelo koje može, ovo jedan soparnik, a mora reći 6-7 ljudi, da ne kažem, za jedan obrok. A soparnik se može jesti za bilo koji obrok tijekom dana? Pa upravo tako, mora se jesti kao predjelo, kao glavno jelo, kao posljednji desert. Aha. Uglavnom je dobro došao. Zašto? Jer i njegove sastojci koje što smo nabrojili, kapula, luk, blitva, masno ulje, znači to su sve praktički nešto što je najbitnije, odnosno što je vrlo zdravo za ljudski organizam, za prehranu. Znači on uvijek je dobro došao i u svakom prigodi se može jesti, jer nikad neće od njega biti nikakvi nuspojava, doslovice je, ajmo reći, praznik ili da ne kažemo za želudac nešto što je najbolje se može dogoditi u organizmu. Lijepo. Evo prigode da danas kažemo i da Dugi Rat bilježi uspješnu turističku sezonu, a poznato je da su turisti prepoznali soparnik kao brend Dugog Rata, ali zaista kao jedno ukusno i zdravo jelo. Kakve su reakcije stranaca turista u Dugom Ratu, evo, tijekom festivala? Pa rekao sam vam na početku da je stvarno, da oni baš traže to gdje se može kupiti kad nije festival. Na bilo kojim mjestima, toliko su ga zavoljeli. Uh-huh. Toliko su ga zavoljeli da je stvarno ostao jedan brend. Baš naš poljički brend. Znači u Dugom Ratu se primaju narudžbe tijekom cijele godine, tako u stvari, je, za soparnik. Tako je. A gospodine Rodić, kako se bira, po kojem kriteriju ćete izabrati najbolji soparnik? I ove godine ćemo naravno birati najbolji. Pa događa se po poljicima više manifestacija pod nazivom nekakvih natjecanja o soparniku, ili da ne kažem, mislim, to se ne može nazvati. Jedno pravi poljički festival i prave natjecanje soparnika je u Dugom Ratu. Zašto? Znači razlog, jer na prostoru Dugog Rata se u petak se montira 5 kućica, 5 komina, oni tradicionalni koji su bili nekada našim ognjištima u svakoj kući, i tamo će se pripremati, znači, na očigled komisije. Znači tamo će se valjati jesto, tamo će se blitva, će biti oprana normalno, tamo će se križa blitva, tamo će se češnjak križat, tamo će se kapula križat, znači sve ono što bude, što se, cijeli proces je tamo, znači komisija koja bude tamo, njih 5 koji će ocjenjivati, oni će ocjenjivati od razvaljivanja tijesta, loženja vatre, od frnjokanja okolo soparnika, pečenja i poslije normalno začinjanja, kako mi kažemo, mazanja i samog načina rezanja, jer kao što znamo, strogo je njegov način rezanja određen. Znači to je rom koji je tako način na koji se on jedino i pravo isključivo može rezati. Uh-huh. A društvo Poljičana Sveti Jure Priko, sastajete se redovito? Tako je. Društvo Poljičana Sveti Jure Priko ima svoj parlament, ili kako mi to znamo, nazivamo poljički stol. Mi svaki mjesec 7 put nađemo, sastanemo, odnosno donosimo planove za idu, odnosno za tokom godine, znači, a znamo se nekad sastati prije, znači sve zavisi od teme, odnosno od onoga što se to vrijeme događa. Ali u svakom slučaju poljički stol je taj parlament koji se sastaje, koji raspravlja, koji donosi nekakve odluke, koji donosi planove. Znači sve ono što se događa na prostoru Poljica je u planovima već dogovoreno tokom godine. Jeste vi zadovoljni sa svojim Poljicima? Pa mogu reći, u kulturnom smislu se pomalo uzdižemo, što bih rekao, dižemo se iz pepela. Nismo mi, ono se kaže, Bogom danica, nismo mi nešto ekstra, ali moramo sve više i više svoju kulturu dati, odnosno, što bi se reklo, otvoriti naše libre, otvoriti naše knjige, jer mi imamo strahovito veliku kulturnu baštinu, imamo neku gastronomiju koju nema nigdje, evo, jedna od soparnika koja ga nigdje u svijetu, nešto niti blizu se ne proizvodi. Znači, jedna specifičnost prostora, jedni kulturni sadržaj koji su na prostoru Poljica, kulturni spomenici, samo međutim, mi jednostavno kao da ne volimo to ili da zanemarili smo, mislimo, ne da ne volimo, nego mislimo da to nije važno da mi to ljudima kažemo. Mislim,
samo da kad prođete kroz Srednja Poljica možete pogledati na svakom, ajmo reći svakom malom brežuljcu jedna crkvica, znači piše svoju povijest, ti ljudi su se, ajmo reći, saživili sa kršćanstvom, tu su se družili, tu su jednostavno okupljali se, raspravljali, napredovali. Nisu to, sama riječ kaže Poljica, nisu to nekakva bogatstva, nisu to nekakve da su mogli bilo šta i razvijati, ali su ono što su imali na svojim prostorima su sačuvali, eto, hvala Bogu nam je na mladim naraštajima da se mi moramo s tim ponositi i da možemo nastaviti nekakvu tradiciju, odnosno zašto te naše kulturne baštine od pjevanja, od naših nošnji, od našeg statuta, naših dijela koje su naši popovi glagoljaši i naši pjesnici poljički zapisali, mi to sad čuvamo kao jednu biblioteku koju smo tako ponosni, jer ono sve što je zapisano ostaje, a ono što nije zapisano zaboravi se. Da, vratimo se za kraj razgovora, zapravo i povodu vašeg današnjeg gostovanja, a to je evo 13. po redu festival Soparnika, jedinstveni Soparnik, a onda samim time i jedinstveni festival. Tko se slako sve može prijaviti? Pa prijaviti se može svako ko ima OPG, i na festival se čak može prijaviti onaj koji je u kućnoj radinosti, znači ima volju i želju da se ističe, da se pokaže na tom, tu večer i je tu noć. Je li kasno za prijave pa sada? Trenutno recimo? Veliki knez mi je rekao koliko je to trend da je već kasno. A dakle krivu osobu pitam. Da, da, da. Je li kasno za prijave? Pa, kakav je internet? Ja se nadam da nije kasno, zašto? Aha. Jer mi kad smo počinjali raditi ovaj poljički soparnik, to je bilo sa par žena, stidljivo, starijih žena, i onda smo sve malo pomalo jedna dogradnja. Sa punim ponosom možemo reći da je to došlo, da je to prošlo broj 20, znači priko 20 natjecatelja će biti ovi tjedan, znači u subotu koji će natjecati, koji će pej soparnik uživo. Nije vam isto pej soparnik u svojoj kužini gdje vas niko ne gleda, ili auditorij gdje pljeska, da ne kažem, bliska 50 aparata, gdje pogotovo strana. Trema radi tako svoje. Tako je, trema radi svoje. Međutim, meni je drago da se ljudi odvažili i što me posebno raduje, što svaki godine se pojavi po jedan, dva novi, odnosno, ja bih to rekao, mladi proizvođač. A to je za prostor Poljica izuzetno važno, jer od 12 registriranih proizvođača, više od 80% je njih koji su mladi i koji su počeli živjeti od toga, koji su svoje OPG-e usmjerili u tom pravcu. I ja se nadam da će taj trend se nastaviti, jer koliko se ko proizvede, govorimo o kvalitetnom soparniku, govorimo ono što se zove soparnik, o kvalitetnom soparniku, on nađe svoje tržište, odnosno nađe kupca konačnog, odnosno svako je jednom prova, pravi soparnik, ostaće ljubitelj njega. Međutim, mene je strah, jer sad je to živio jedan bum, jedan razvoj, da se pojavljuje na tržištu svašta pod imenom soparnik, koji i da ne kaže ne prate ni higijenu, ni način proizvodnje, jer svi znamo da ne smije soparnik doći blizu plina, da on mora biti isključivo na Bjelogorici proizveden, znači on mora biti doslovice, da ne kažem, obrađen 100% termički, odnosno da ne dođe do nekakvih, da ne daj Bože, nekakvih nuspojava. Zato je mene strah tih svih proizvođača, ja ih apeliram da proizvode kvalitetno, da proizvode higijenski, da se drže propisa, odnosno da nam ne unište brend, jer onda bi bilo to katastrofalno. Da. Znači, mladi ljudi, uhvatite se proizvodnje soparnika, jer da, govorim, tržište traži, ali traži pravi soparnik i onaj koji će pravo nositi ime poljički soparnik. Evo, na kraju smo Čakule s vama. Slavko, ako nemate još nešto dodati? Pa ništa, evo, pozivamo sve da dođu u Dugi Rat, da se lipo provedemo i da proslavimo taj festival soparnika. Zajedno. Evo, Kneže, za kraj, ko je sve pozvan, koga očekujete? Pa očekujemo visoke goste, jer županija uvijek nam je pokrovitelj i supokrovitelj iz turističkih zajednica i dalmatinske županije i turističkih zajednica susjednih općina, normalno i naše općine Dugi Rat. Šta je bi posebno zaključio? Nijedan jedini turist, to vam mogu 100% potvrditi, koji dođe tu večer na festival, nije da nije probao soparnik. A to vam posebno, nijedan jedini turist nije da to nije snimio. A to vam dovoljno govori, neka njih 100, pod navodnike 100, pa to ispričaju 100 svojih prijatelja, pa ti prijatelji ispričaju dalje. Aha. To je jednostavno kad ste bacili kamen u vodu i vidite one valove kao se širi, tako se širi, spoznaje o soparniku i zato apeliram, proizvodite pravi soparnik, nemojte dozvoliti da on izgubi svoju kvalitetu, nemojte dozvoliti da on izgubi svoj brend koji ga trenutno ima. Evo, tim riječima ćemo i zaključiti Čakulu s vama. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam.
mi je zima, daj mi kaban svoj, dida moj, dida moj. Sve me boli tilo traži, rakijon me sveg namaži, kao kad sam dite bija ja. Da mi bude miran san, baci na me kapo dan. Dida moj, dida moj, dida moj, dida moj. Ode mi je zima, daj mi kaban svoj. Dida moj, dida moj, bolestan je unuk tvoj. Dida moj, dida moj, sve me boli, ti ga traži, rakijom me sveg namaži, kao kad sam dite bija ja. Da mi bude miran san, baci na me kapo dan. Dida moj. U idućim minutama u studiju pozdravljamo uglednog hrvatskog pijanista Marina Limića u povodu koncerta u Solinskoj tvrđavi i Tuskulum. Večer opernih arija i autorskih intermeca održat će se u četvrtak 27. Lijep pozdrav, Marine, dobro nam došao. Nisi sam na koncertu, ajmo predstaviti tvoju kolegicu, sopranistica. Klasiju Modrušan. Kako je došao do te suradnje? Pa njen muž vodi festival Papandopulo glazbe u Tribunju, Papandopulijanu, i na kojem sam prošle godine svirao, tako da smo se dogovorili za koncert. Večer je, odnosno koncert je koncipiran zanimljivo. Tko je sastavljao repertoar? Pa, repertoar smo u ovom slučaju, inače ga ja sastavljam, u ovom slučaju smo Klasija i ja ga sastavili. Ona je predložila operne arije koje pjeva. Sam predložio u pauzama, tražila je od mene da predložim intermeca određena za koje sam ja odabrao svoje kompozicije. Aha. Odabrali ste onako popularne, recimo to tako, melodije koje će prihvatiti i šire mase. Pa za što se tiče opernih arija, mislim da su to popularne. A što se tiče mojih kompozicija, one su, evo smo u ovoj emisiji pričali o knjizi koju sam izdali. I tako, mislim da su... A i drugi kolege, pijanisti, također sviraju tvoje skladbe. Što ti to znači? Nekoliko mojih kolega ih je svirala u prilikama, čak i na ispitu jednome u Zagrebačkoj akademiji. To mi znači da smo dobre kolege, prvo. A mislim da po reakcijama publike u zadnje vrijeme, općenito na moje autorske stvari i obrade, da se vidi dvije stvari, to je da prvo da ljudi traže novo i da sama reciklaža uvijek istog materijala ne donosi ništa novo, a drugo da očito imam nešto i za reći. Brojne su pozornice u zemlji i inozemstvu na kojima si nastupao. Kako je nastupati doma, pred svojima, recimo to tako, ovo sad u Solinu? Pa da, ako sad govorimo doma, mislimo na Solin Klis, jel tako, u principu da, Split, dobro. Ovdje prostor gdje živim, gdje sam išao u školu, i naravno da svake godine nastupam na većini tih lokacija, da je to uvijek, pozoveš prijatelje, pa
Ove godine sam onda odlučio, neću zvati uopće prijatelje ili čeka su koncerti, jer uvijek zaboravi nekome poslati SMS, onda se neko ljuti i mene nisi pozva. Sada je sve na Facebook, fanpage-u i u novinama izađe. Da, da, i evo neka prate televiziju Jadran. Ja preko znati. Interneta se sve prati, na, u svakom kraju svijeta. Uh-huh. Inače, Marine, kako ti protječe ljeto, što već sad možemo najaviti od tvojih nastupa? Pa ljeto je do sada donijelo 5 nastupa, još me čekaju 2 u Solinu 27.7. sad u četvrtak, te 1.8. na Tvrđavi Klis. To će biti moj solistički koncert sa gostom iznenađenja. Oba koncerta počinju 9 sati. Slobodno vrijeme, ima li ga uopće? Slobodnog vremena ima. Kada, kaže se da kada najviše posla ima, da ima najviše slobodnog vremena. I to je istina zato što kad odlučim jedan dan da ću ujutro vježbati klavir pa ću popodne komponirat malo, onda mi večer ostane slobodna jer tu večer više nemam šta konstruktivno raditi. A kad cijeli dan nešto malo ovdje, malo onda, onda ti u biti prođe vrijeme, a ne znaš šta si napravio. A ništa konkretno, jel? Evo za kraj jedno pitanje, možda to nisi očekivao. Kad bi mogao sad birati, na čiji koncert bi najrađe otišao? Što bi najradije poslušao? Prvo što mi pade na pamet, a znaš šta bi volio Dream Theater poslušati uživo, još i nisam čuo nikad. Aha, aha. A da, to ćeš ti realizirati. To su nekako, iz vremena srednje škole su oni bili ono, ideal, rock, metal, progresiv, svirke. Aha. Na kraju smo ove Čakule s tobom i evo najave večeri opernih arija i autorskih intermeca. Nadam se da je sve spremno, kolegica Klasija i ti. Tako je, večer će se održati u Antičkom vrtu Tuskulum, u blizini dosadašnje lokacije Manastirine, znači to su Starine u Solinu. Prirodne pozornice, lijepo. I svirat ću na električnom klaviru Nord, Klavija Nord, švedska firma. Evo, sad čujem pozadinu glazbu, baš koja je na tom klaviru električno snimljena. Ovo je obrada Martina Garrixa za klavir. A za sve one koji evo žele uživo poslušati Marina Limića, ali njegovu kolegicu, sopranisticu, Klasiju Modrušan, svi ste pozvani, dakle, u četvrtak u 21. sat, Tvrđava Tuskulum, Antički vrt, večer opernih arija i autorskih intermeca. Marine, za sada toliko, hvala ti na gostovanju. Hvala tebi, Lana. Stigli smo do kraja još jednog izdanja Čakule na Jadranu. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.